hvala što ste došli širiti glas o našem eventu, to je to o nacijenju koje će biti na Jarunu. Hvala svima koji su uložili maksimalan trud da se to ostvari kako energetski, tako i financijski, i nadam se da će mu uspjeti to sve uploditi sa još više veslača i još više zarobljenika u naš predivan sport. Uglavnom, evo, opet očekivan je veliki broj prijava u mojoj konkurenciji. Ono što sam i priželjkivao, da stvarno vidim sa što većim brojem veslača i konkurencije kako stojim. Nakon, evo, godine dana što je prošla od olimpijskih, zapravo sad već druga godina što je prošla od olimpijskih igara, prošle godine nisam imao baš neka natjecanja, tako da polako se veselim ulasku u tu regatnu sezonu, u natjecatelje, u natjecateljsko veslanje i stvarno probijat granice i ponovno se vratiti na vrh. I jer, evo, tamo mi je sigurno ljepše nego biti dolje na dnu. Tako da, evo, ovo je neka prva stepenica, želim ju dobro zakoračiti, stabilno zakoračiti i da to bude stvarno uskočna daska za dalje. Hvala lijepa.